Otac je uhićen 1950. godine. Moja sestra Bosiljka imala 2,5 godine i ta isti dan večer je umrla. Jer liječnici nisu htjeli liječiti. Doktore nije htio liječiti jer je bila kćer neprijatelja države. Duboko sam osjećao da me te duše i ti ljudi i njihove patnje zovu i to možda baš na način da obavimo duhovne vježbe. Oni su šetali i nisu se smjeli pogledati. Hodali su zato da ne bi spavali. Ja ne znam da je itko prošao kroz duhovne vježbe na Golom otoku, a da nije posvjedočio da je to mjesto u kojem se duhovne vježbe najlakše događaju. Da ne bi bili sami sa sobom, da ne bi mislili. Sveta misa na tom mjestu gdje je taj režim mislio da je triumfirao nad vjerom, nad Bogom i nad povješću, je osobito snažna. Da bi postali ono što zapravo procesi globalizacije traže od nas, da postanemo nemisleća i bezosjećajna bića, klonovi. Čudno je to jer ovaj otok naziva još otok slomljenih duša, a ja sam ovdje svoju dušu odmorila. I na taj način, ja bih rekao, nadilaze zlo na koje ovo mjesto asocira.